U Ivanić-Gradu otvoren novo izgrađeni dio bolnice Naftalan. Održano svečano otvorenje novih prostora Hrvatskog odbojkaškog saveza. Postupak javne nabave za besplatan gradski prijevoz u Samoboru. Uvodna konferencija projekta Zaželi u Luki. Otvorena izložba arhitekture zagrebačkih četvrti. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju Naftalanu u Ivanić-Gradu otvoren je novo izgrađeni dio bolnice. Radi se o investiciji vrijednoj 71 milijun kuna, a uz poboljšanje kvalitete usluga proširena je ponuda. Svečano otvorenje i obilazak objekata izgrađenih u sklopu razvojnog projekta Naftalan 2 održano je u prostorima specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju u Ivanić-Gradu. Iskustvo gradnje samog objekta, poštivanju rokova, standarda, kvalitete, materijala, kontrole kvalitete izrade, ne bih vas sada zamarao jer je to naporno i teško iskustvo koje smo prošli gotovo svi koji smo i u privatnom životu bilo što sagradili. Radi se o investiciji vrijednoj 71 milijun kuna, zahvaljujući kojoj je ova jedinstvena bolnica dobila nove unutarnje bazene, vanjski bazen, bolničku kuhinju i restoran, dvorane za kinezoterapiju, polivalentnu dvoranu te bolničko parkiralište. Sam grad Ivanić-Grad ima tu prednost da je jedini grad u Zagrebačkoj županiji koji ima ovakav objekt u svome gradu, u svojoj cjelini. I moram reći da u svim strateškim i razvojnim projektima grada, u studijama razvoja grada je upravo zdravstveni turizam predstavljen kao jedna od ključnih djelatnosti u razvoju te djelatnosti turizma. Naftalan je poznat po specifičnim metodama liječenja kroničnih dermatoloških i reumatskih bolesti, jedinstvenim naftalanskim uljem, čije je nalazište, osim u Ivanić-Gradu, poznato još jedino u Azerbejdžanu. Hrvatski odbojkaški savez dobio je nove prostorije, nakon što su stare bile oštećene u zagrebačkom potresu. Na prigodnoj svečanosti otvaranja novih prostora, vrpcu je u pratnji predsjednika Europske odbojkaške federacije Aleksandra Boričića prerezao predsjednik FIFBE Ari Garaca. Na adresi Trg Dražena Petrovića 1 nalaze se novo uređeni prostori Hrvatskog odbojkaškog saveza, u koje je savez prešao nakon što su mu dugogodišnji prostori bili oštećeni u zagrebačkom potresu. Svečanom otvorenju odazvali su se prvi čovjek svjetske odbojke Ari Graca i europske odbojke Aleksandar Boričić, koji su prvi puta zajedno posjetili Hrvatsku. Danas je veliki dan, vrlo važan dan ne samo za Hrvatski savez, nego i za europsku odbojku. Jer nema mnogo nacionalnih federacija ovako lep prostor, izuzimajući one velike svetske i evropske sile kao što su Italija, Poljska, Rusija, Turska, ali ostali ne mogu da se pohvale sa ovakvim uslovima za rad. But most of all, you must have a strong national team. With a strong national team, immediately will come the children, then you can make a work on the schools, and you're going to make idols, because you need idols. And volleyball can give you this. Predsjednik Hrvatskog odbojkaškog saveza istaknuo je zadovoljstvo novim prostorima, koji će igrati važnu ulogu, je li Hrvatska jedna od domaćina ovogodišnjeg europskog prvenstva. Nakon godinu dana kolokvijalno izbjeglištva, evo, skrasili smo se ovaj dom, mislimo da smo pogodili vrstu i namjenu, da je nešto što je jako ugodno za rad djelatnicima, a isto tako i da na fini način prezentira hrvatsku odbojku. Novi ured Hrvatskog odbojkaškog saveza uređen je sredstvima Europske odbojkaške federacije uz podršku Ministarstva turizma i sporta, Hrvatskog olimpijskog odbora i grada Zagreba. Grad Samobor uvodi besplatan gradski prijevoz za sve sugrađane. Ovim natječajem postoji mogućnost povećanja postojećeg broja linija, a inzistirat će se na standardima kvalitete autobusa te poštivanju voznog reda. Kako bi vratili što veći broj putnika u gradski prijevoz, grad Samobor uvešće besplatne gradske linije za svoje sugrađane. Trošak prijevoza podmirivat će grad temeljem ugovora o javnoj nabavi usluga komunalnog linijskog prijevoznika putnika na području grada Samobora. A trenutno ondje prometuje 16 linija s prosječno 10 do 15 polazaka.
Grad Samobor se razvija. U grad Samobor dolazi veliki broj novih stanovnika. Neke su nove potrebe. Tim ugovorom moći će se uvoditi i nove linije i novi polasci. Osim besplatnog prijevoza, grad Samobor ovim natječajem inzistira na standardima kvalitete autobusa, ali poštivanju ustaljenog voznog reda sukladno potrebama građana. Prije svega vodili smo računa o kvaliteti tih autobusa, znači niti jedan autobus ne smije biti stariji od 7 godina, znači treba se pružiti jedan komfor, jedna usluga, prije svega dobra usluga, kvalitetna usluga, autobusi su te Euro 6 norme. Europska norma znači i smanjenje štetnih plinova u okolišu. Dugoročnije gledamo kompletno tu neku zaštitu okoliša. Ako što više ljudi koristi prijevoz, manje je broj automobila na cestama. Provedenom studijom na temelju prijevoza u 2018. godini dobio se procijenjeni iznos projekta. 1.150.000 kilometara, negdje je prosjek smo uzimali 11 kuna, oko 12 milijuna kuna bi bio to besplatan godišnji prijevoz. Do sad je prijevoz bio besplatan samo za osnovnoškolce te subvencioniran za srednjoškolce, studente i umirovljenike, a uskoro će svi građani Samobora uživati besplatnu vožnju. U općini Luka održana je uvodna konferencija projekta Zaželi. Kroz ovaj projekt 10 nezaposlenih žena s područja općine pronašlo je zaposlenje, a osobe starije životne dobi dobili su toliku potrebnu pomoć u kući. Žene zaposlene putem projekta Zaželi u općini Luka već su se pokazale kao ogromna pomoć i potpora za 60 korisnika o kojima brinu. Većinski im je potrebna pomoć po vrtovima, po dvorištu, po hižama ili kućama, ali većinski su ti korisnici kojima je potreban razgovor. Znači većinski, s njima razgovor je potreban, jer to su stari ljudi i onda deca nisu pri njima. Kad im se dođeš na vrata, kad te vide rašire ti ruke odmah, jaj, dobro stigo, nisam se spominjao 2-3 sata ni s kim. Ovim projektom učinjen je veliki korak u pruženju socijalne skrbi, zapošljavanju i razvoju ljudskih potencijala na području općine Luka. Ovo je projekt koji je prvi ovakvog tipa na ovoj općini i već sada u svojim početnim fazama pokazao se vrlo potrebitim i vrlo uspješnim. Ja kao načelnik općine sam ponosan na to i vidim da je jako dobro prihvaćeno na našem mjestu i zadovoljstvo bi mi bilo kad bi uspjeli produžiti barem još na godinu dana nakon ovog projekta. Ukupna vrijednost projekta je 927.000 kuna, a praktična iskustva koja će se razviti kroz njega poslužit će kao poticaj za pokretanje novih programa s istim ciljem. Arhitekture zagrebačkih četvrti, od razmrvljenog urbanog tkiva do naglašenih arhitektonskih solitera. Naziv je izložbe kojom se u Zagrebačkoj galeriji prikazuju zanimljivi primjeri suvremene arhitekture. Obiteljske kuće, neboderi, poslovni objekti, pa čak i groblja i crkve. Sve se to nalazi uokvireno na zidovima galerije Modulor. U sklopu 12. izložbe u ciklusu arhitekture zagrebačkih četvrti prikazane su dvije, Gornja i Donja Dubrava. Autor izložbe Toni Belšić htio je približiti posjetiteljima zanimljive primjere svakodnevne arhitekture. Sredina 80. godina s jedne strane naznačuje kolaps društveno-političkog sustava, a s druge strane sama postmoderna koja je tada u zenitu također već pokazuje svoje slabosti i ide prema nestajanju. Htio sam pokazati kako to utječe, odnosno te arhitekti priklješćeni između birokratskih nelogičnosti, često i gluposti i pohlepe investitora, kako su oni odgovorili na te zahtjeve. Centar za kulturu Trešnjevka organiziranjem ovakvih ciklusa želi građanima ukazati na vrijednosti kompozicije suvremene arhitekture. Ovakvu izložbu prati kritički tekst koji stavlja te objekte u neki kontekst Hrvatske. Zašto je pojedina četvrt takva kako izgleda danas? Ciklus gradskih četvrti zatvorit će posljednjom na repertoaru Donjim gradom. Nakon toga organizatori razmatraju mogućnost postavljanja još jedne sveobuhvatne izložbe sa svih 15 izloženih četvrti. Galerija je otvorena svakim radnim danom, a izložbu se može pogledati do 15. svibnja.
Danas do ponoći traje rok za predaju kandidatura i kandidacijskih listi za lokalne izbore koji će se održati u nedjelju 16. svibnja ove godine. Pravovaljane liste i kandidature objavit će se u ponedjeljak 3. svibnja na mrežnim stranicama Državnog izbornog povjerenstva. Drugi krug izbora održat će se nakon 2 tjedna, odnosno 30. svibnja. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 12 i 17:30, a do tada ugodan dan i doviđenja.